predmet. Sekretarijat. Ovo je predmet IT99-37i, tužilac Međunarodnog suda protiv Slobodana Miloševića, Milana Milutinovića, Nikole Šajinovića, Dragoljuba Ojdanića i Vlajka Stojkovića. Sudac, hvala. Molim da se strane predstave. Optužba. Časni sude, optužbu zastupam ja, tužiteljica Carla Del Ponte i zastupnik optužbe Milbert Sheen, a naš referent za predmet je Rebecca Graham. Sudac, hvala vam. A obrana? Časni sude, ja se zovem Toma Fila, advokat iz Beograda i zajedno sa gospodinom Zoranom Jovanovićem, također advokatom iz Beograda, predstavljam odbranu gospodina Nikola Šajinovića. Hvala vam. Thank you, Mr. Fila. Hvala, gospodine Fila. Gospodine Šajinoviću, da li čujete postupak na jeziku koji razumijete? Da, gospodine sudija, pratim na jeziku koji razumijem. Very well. Then u redu. Molim onda vaše puno ime i prezime i datum rođenja. Ja sam Nikola Šajinović, rođen 7. decembra 1948. Hvala, izvolite sjesti. Before we go on, prije nego što nastavimo, moram se na početku ispričati svim ovim ljudima u sudnici i onima koji rade iza vrata u sudnici, što se ova rasprava održava tako kasno danas, međutim ovo je bilo jedino vrijeme koje smo mogli pronaći budući da dosta suđenja teče usporedo u ovom trenutku. Ovo je početno pojavljivanje koje se sprovodi u skladu sa pravilom 62 pravilnika o postupku i dokazima ovoga suda. Svrha ove sjednice je prvo da se sud uvjeri da je optuženi razumio optužnicu i drugo, da se optuženi iznjasi o krivici prema navodima optužnice. Kad je riječ o prvom pitanju, gospodine Fila, mogu li dakle pretpostaviti da je vaš klijent dobio kopiju optužnice na jeziku koji razumije i da ste imali priliku da prođete kroz optužnicu zajedno sa vašim klijentom? Da, vaša visosti. Very well. Hvala. Da li vaš klijent želi da se optužnica pročita u cjelini ovdje u sudnici ili je spreman odreći se tog prava? Moj klijent je, vaša visosti, spreman da se odrekne tog prava, ne pročita optužnicu, upoznat je s njom, nema potrebe da mu se čita. Hvala. Thank you. Hvala. U redu, onda možemo preći na izjašnjavanje o krivici. Optuženi se može izjasniti o krivici unutar roka od 30 dana od početnog pojavljivanja. Ali ako to želi, može se i danas izjasniti o krivici. Gospodine Fila, kakve su namjere vašeg klijenta? Da li se on želi danas izjasniti o krivici? Vaša visosti, moj klijent će se danas izjasniti o svojoj krivici. Thank you. Mr. Šajinović. Hvala. Gospodine Šajinović, ustanite, molim. Have you heard what your counsel has... Da li ste čuli ono što je rekao vaš advokat i da li je optužnica vama objašnjena? Da, ja sam pažljivo proučio optužnicu. Yes, very well. U redu. Ja ću vam sada pročitati točke druge izmijenjene optužnice. Vi ćete se nakon toga izjasniti o krivici za svaku točku zasebno. Molim da vaši odgovori budu ili kriv sam ili nisam kriv. Da li ste to shvatili? Yes, count one. Točka 1. Optužnice. U toj točci teretite se za deportaciju, zločin protiv čovječnosti, kažnjiv po članu 5D statuta Međunarodnog suda. Kako se izjašnjavate? Krivi ste ili niste krivi? Izjašnjavam se da nisam kriv, gospodine sudija. Count two. Točka 2. Tereti vas za druga nehumana djela.
odnosno prisilno premještanje, što je zločin protiv čovječnosti kažnjiv po članu 5i statuta Međunarodnog suda. Kako se izjašnjavate? Sam kriv, gospodine sudija. Count 3 and 4 relate to the... Točke 3 i 4 odnose se na ubistva kosovskih Albanaca, civila za koja se tvrdi da su se dogodila između 1. januara i 20. juna 1999. U točki 3 teretite se za ubistvo, zločin protiv čovječnosti kažnjih prema članu 5a statuta Međunarodnog suda. Kako se izjašnjavate? Gospodine sudija, izjašnjavam se da nisam kriv. And count 4. Točka 4 tereti vas za ubistvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja, kažnjivo prema članu 3 statuta Međunarodnog suda i sankcionirano članom 3.1a Ženevskih konvencija. Kako se izjašnjavate? Izjašnjavam se da nisam kriv, gospodine sudija. And finally... I konačno, točka 5 tereti vas za progone na političkoj, rasnoj ili vjerskoj osnovi, što je zločin protiv čovječnosti kažnjiv prema članu 5H statuta Međunarodnog suda. Kako se izjašnjavate, da ste krivi ili da niste krivi? Izjašnjavam se da nisam kriv, gospodine sudija. Thank you. Hvala. Ovime je završeno izjašnjavanje o krivici, možete sjesti. Well, there are a couple of miscellaneous... Ima još nekoliko stvari koje bismo trebali riješiti sada. Prvo, želio bih podsjetiti gospođu tužiteljicu na njezinu obavezu iz pravila 66a1 da obrani objelodani na jeziku koji optuženi razumije i unutar 30 dana od današnjeg dana sve popratne materijale koji su pratili optužnicu i sve prethodne izjave dobivene od optuženo. Naravno, ja pretpostavljam da ćete vi izvršiti to obavezu, da li imate nešto za reći u vezi s time? Optužba, da. Želim vas obavijestiti o sljedećem. Mi ćemo objelodaniti materijal i na engleskom i na BHS-u, jeziku optuženog. I ukupna količina tog materijala na engleskom i na BHS-u bit će 14 registratora. Svi osim jednog registratora su spremni i na engleskom i na BHS-u. Međutim, kad je riječ o tom jednom registratoru, tu imamo još 48 strana koje se još uvijek prevode na BHS. Nastojat ćemo da se ti prijevodi završe do petka 17. maja. No, prije nego što objelodanimo materijale, podnijet ćemo zahtjev za neobjelodanjivanje materijala javnosti. Isto tako, podnijet ćemo zahtjev da se zaštitne mjere primijenjene u predmetu Milošević protegnu i na neke svjedoke u ovom predmetu. Čekat ćemo je naravno i odgovor na taj naš zahtjev prije nego što krenemo sa objelodanjivanjem tog materijala. U predmetu Milošević mi smo tražili i dobili dopuštenje raspravnog vijeća da koristimo pseudonime i da ne objelodanimo izjave nekih svjedoka sve do 30 dana prije nego što oni svjedoče, to je rok za amikuse, i 10 dana prije svjedočenja, to je rok za optuženog. Dakle, ako počnemo sa objelodanjivanjem što je moguće ranije, to možemo učiniti već u ponedjeljak 6. maja, kad je riječ o materijalu koji neće biti pokriven našim zahtjevom za zaštitne mjere. Naravno, za taj materijal čekat ćemo na vašu odluku. Hvala. Sudac, u redu, hvala. Čekat ćemo onda vaš zahtjev. Drugo pitanje je pitanje sljedeće sjednice, odnosno statusne konferencije. Statusna konferencija za suoptuženog gospodina Ojdanića zakazana je za petak 21. jun u 3 sata poslije podne.
održat ćemo zajedničku sjednicu za tu statusnu konferenciju. Time je onda završena današnja sjednica. Ima li još nečega o čemu Stane žele govoriti u ovom trenutku? Optužba? Optužba ne. Da, vaša visosti, samo jedno. Saslušao sam pažljivo reći gospođe tužiteljke. U predmetu gospodina Miloševića postoje amici kurije. Ovdje ih nema. Tako da taj rok od 10 dana neću prihvatiti, već rok od 30 dana bi bio prihvatljiv. Raspravno vijeće će razmotriti vaš zahtjev. Hvala. Then there have been no other thing. Budući da nema drugih stvari koje treba riješiti, ova sjednica je završena.